Bijeljina se sprema za jesenje uređenje. Najveći dio posla i ove godine uradiće preduzeće AD Komunalac, koje je dobilo ovaj posao na tenderu koji je prije 2 mjeseca raspisao grad. Veliki dio posla je urađen i tokom proljeća, a u narednim mjesecima planirano između ostalog da se zasade 72 sadnice, od čega najveći broj u gradskom parku. To je planom i programom predviđeno da se određen broj sadnica zamijeni u parku, bilo što je osušeno i bilo što se redovnim aktivnostima planirano da se zamijeni. A pored toga je planirano da se sadnice koje su porušene, koje su nesavjesni vozači i građani uništili, da se zamijeni. I to prije svega u ulici Žrtava Romanovih, gdje negdje treba da se zamijeni 20 lipa, zatim u Koviljuši i u ulici Neznanih junaka. Tamo je uništen jedan dio sadnica i on će biti u toku jeseni zamijenjene. Pored toga planirano je da se ispred opštine zamijeni sezonsko cvijeće, znači sve one trajnice će biti ostavljene, a bit će zamijenjeno sezonsko cvijeće. Mi to radimo svake godine 2 puta, u proljeće i u jesen, tako da ćemo i u toku ove jeseni zamijeniti svo sezonsko cvijeće. Svi radovi planirani na čišćenju ulica se ispunjavaju na vrijeme, a za te poslove kao i održavanje zelenih površina u budžetu za sljedeću godinu je predviđeno neznatno povećanje sredstava. Mi te poslove imamo i radnu snagu, imamo i oruđa i opremu i mi ćemo sve učiniti da pored tih planiranih sredstava i jedan dio poslova odrađujemo i da ne naplaćujemo. Praktično mi održavamo kružne tokove na ulazu u grad Bijeljina i ne vršimo nadoknadu za to i praktično imamo izuzetno dobru saradnju sa stambeno-komunalnim odjeljenjem i tamo kad ima nedostatak financijskih sredstava, naši radnici urade te poslove i bez nadoknade. Radnici Komunalca će i ove zime biti zaduženi za čišćenje trotoara i javnih površina od snijega, a u preduzeću kažu da su pripreme počele još tokom ljeta. Spremna je kompletna mehanizacija, SO je naručena, a formirane su i mobilne ekipe.